Pojedine stanice za tehnički pregled vozila, pored svoje osnovne djelatnosti tehničkog pregleda vozila, obavljaju i druge poslove, poput pregleda prepravljenih, nadograđenih i samoizgrađenih vozila. Pojedine stanice za tehnički pregled vrše pregled vozila za prevoz opasnih tvari, pregled vozila za potrebe međunarodnog prevoza, Pregled vozila za zadovoljavanje posebnih uvjeta u javnom prijevozu i prijevozu za vlastite potrebe, homologacije vozila itd. Neposredno prije tehničkog pregleda možete i sami prekontrolirati neke uređaje, kao na primjer rade li sve žarulje na svim svjetlima u vozilu, u kakvom je stanju obavezna oprema i da li ručna kočnica drži na određenom nagibu.